Bog, ja sam Ana iz Ritma stvaranja i danas jedan kratki video o tome zašto dvije osobe koje generalno stoje na istom mjestu vide dvije različite realnosti. Zašto dvije osobe koje su generalno na sličnom mjestu u životu vide dva različita života. Prije nego nastavim s tim, podsjećam vas, držim treninge 1 na 1, od kojih ćete imati velike koristi i u ponedjeljak 18.12. ponavljam radionicu o ciljevima, o detoksikaciji energetskoj i o ulasku u novi ciklus. Više svemu tome možete pročitati dole u komentaru. Ok, zašto dvije osobe koje se generalno nalaze na istom mjestu vide drugačiju realnost, rade drugačije pretpostavke, žive drugačiji život? Zašto? Kako je to moguće? Što je različito u tim osobama? Čitajući doktora Joe Dispenzu došla sam do spoznaje da je oko u biti samo prolaz u naš svijet. Znači, informacija koja stiže u obliku svjetlosti prolazi kroz naše oko i odlazi u mozak. I mozak, na osnovu onoga što mi jesmo u ovom trenutku, bira informacije, ono što rezonira sa našim uvjerenjem, sa onim što mi jesmo, to doživljavamo, a sve ostalo biva odbačeno, biva reflektirano. Zamislite to tako. Bila mi je jako zanimljiva priča, donijela mi je prijateljica iz Nizozemske naočale. I to su obične, one normalne naočale za vid, ali gore ima naljepljen filter, znači tamne, sunčani filter, ne? I ona meni kaže, to ti je polarizirajuće sunčane naočale. Ja kažem, što su polarizirajuće sunčane naočale, pošto fakat nemam pojma. Kaže ona, jesi sjećaš onih reklama iz 90-ih kad su prodavali naočale, kao smeta vam odbljesak sunca na moru, metnite ove naočale i to će nestati. Ili kad idete na skijanje, smeta vam odbljesak sunca na snijegu, metnite ove naočale i to će nestati. Ja kažem da, kad sjećam se. Kaže ona, to su ti polarizirajuće naočale. Kaže da ih stavi. Kako će znati da su polarizirajuće? I ona uzme mobitel i to mi je tako bilo fascinantno. Znači, ja sam stavila te naočale i ona je uzela mobitel i ovako mi ga okrenula za 180 stupnjeva. Znači, gornji dio je okrenula prema dole. I kaže ona meni, ako su naočale polarizirajuće, u jednom trenutku će ti se zacrniti ekran. I onda ćeš ponovno vidjeti sliku. I onako, ajde. I fakat, ona kako je okretala mobitel, tako je u danom trenutku slika nestala. Znači, slika je bila, kako je okrenula mobitel, slika je u jednom trenutku nestala i ponovno se pojavila. I onako rekao, ček malo. I skinem naočale i onako krećem i mobitel i fakat slika ne nestaje. Znači, tek onog trenutka, kad sam ja stavila te naočale, ja sam izgubila flow. Nešto su te naočale u danom trenutku odbile. Znači, one imaju filter. Hoću da to primijetite. Te naočale imaju nekakav filter, filtriraju određenu frekvenciju svjetla. I kada je ona okretala taj mobitel, ja nisam vidjela cijelo vrijeme sliku koja se okretala, nego sam ju na moment izgubila. Zato jer je očito ta frekvencija svjetla jednostavno bila odbijena. I ta frekvencija nije stigla do mog mozga, moj mozak nije to očitao. E sad, vama će to možda sad u ovom trenutku zvučati smiješno, tipa kako je to veze Ana ima sa našom realnosti. A što ako ima? Što ako doista naše misli, naša uvjerenja i ono što mi istinski vjerujemo da mi jesmo, ono što mi istinski mislimo da vidimo, mislimo da se događa oko nas, što ako su to filteri naše svijesti? Što ako zbog tih filtera mi ne vidimo stvari onakve kakve jesu? Što ako se od tih naših umnih, svjesnih filtera naše svijesti odbijaju određene frekvencije i nama se čini da mi vidimo
stvari takve kakve jesu? A što ako su stvari takve kakve jesu zato jer mi imamo navučene filtere? Kako Neville kaže, stvari su takve kakve jesu zato jer ste vi takvi kakvi jeste. Što ako je Neville u pravu? Što ako mi doista imamo navučen mentalni filter koji odbija određene aspekte, određene možda i frekvencije svjetlosti i mi nečega uopće nismo svjesni. Dispenza tvrdi da je sve što postoji posljedica svjetla, da je sve napravljeno od svjetla. Hoću da razmislite o tome što ako kada dvije osobe stoje i gledaju isti prizor, što ako imaju različite filtere svijesti navučene? Njihov mozak će primiti isključivo informacije koje prolaze kroz njihove filtere, ali sve ostalo, sve što nije u skladu sa našim očekivanjima bit će odbijeno od nas. Ne da to ne postoji, nego naš mozak to neće biti u stanju percipirati. Kao što moj mozak nije bio u stanju percipirati sliku kada je prijateljica okretala mobitel dok sam ja imala te naočale na nosu. Hoću da to uzmete u obzir. Što ako su naša uvjerenja filteri koje mi nosimo, a da ih uopće nismo svjesni? I onda to zaista potiče osobu da sjedne i da se ozbiljno zapita, Bože, što meni sve izlazi van vidokruga zbog toga što sam navukao određeni filter. Ako sam navukao filter da su ljudi loši, što mi sve promiče? Što ja sve ne vidim zato jer imam filter da su ljudi loši? Što mi sve promiče zato jer sam ja stavila filter novaca nema? Što mi sve promiče zato jer sam ja stavila filter, ne znam, ovaj svijet je zao, teško je preživjeti, teško je naći posao, muškarci su grozni, žene su ovakve, muškarci su onakvi. Jel shvaćate? Hoću da se zapitate, ja znam da su naočale materijalna stvar. I da je lakše reći, Ana, daj, stavila si naočale. Ali činjenica je da ja nisam vidjela ekran dok se okretao u danom trenutku. Nije bilo slike. Ali ja sam svjesna da imam filter i mogla sam ga maknuti. I onda sam mogla vidjeti sliku u cijelom rasponu. A što ako nismo ni svjesni da imamo filtere? Što ako nismo svjesni da ne vidimo sliku u cijelom rasponu? Hoću da se stvarno zapitate. Kakve filtere imam? Što mi promiče? Jer dok ne osvijestim da imam filter, ne mogu ga maknuti. Dok ne osvijestim da ne vidim cijelu realnost, neću ju vidjeti. Znači, molim vas, dajte, sjednite sami sa sobom i zapitajte se što mi promiče. Što mi promiče zbog mojih vlastitih uvjerenja, zbog mojih vlastitih pretpostavki? Što mi promiče? I napravite pretpostavku da ste skinuli filter. Tražite da vam se pokaže ljepota u cijelom spektru. Obilje u cijelom spektru. Ljepota ljudi, poštenje ljudi. Ovo je predivan svijet da vam se pokaže u cijelom spektru. Možda će vam se pokazati u snu, možda u nekoj viziji, možda kao ideja. Možda u nekom filmu budete to vidjeli. Ne mora biti direktno da će vam biti prikazano u ovoj trodimenzionalnoj realnosti. Ali ostanite prisutni i promatrajte svijet na drugačiji način. Dajte si truda. Dobro? Evo da ne dužem, htjela sam da promislite o tome.
Znači što mi sve promiče zato jer imam određena uvjerenja. Dobro? Ljubim vas sve i vidimo se ubrzo. Ćao!